Kada je riječ o proljevima, tu je najvažnija dijeta. Prije svega ne smije se unositi hrana koja ima puno šećera, dakle slatke namirnice, dakle med, pekmez, sokovi, slatko voće, slatke žitarice. Od voća dijete može i treba jesti recimo jabuke, banane, može jesti svu kuhanu hranu, znači juhice, čušpajze, znači kuhano meso, kuhano povrće, može uzimati maslinovo ulje, svježi sir, jogurt, kefir, kruha, putra. Dakle, bitno je da te namirnice se unose u manjim količinama i kontinuirano. Prije 30 godina se sprovodila takozvana BRAT dijeta, dakle bread, rice, apple and tree, dakle dijeta koja je govorila da kod proljeva treba davati samo kruh, rižu, jabuke i banane, međutim to nije dovoljno dobro, crijevu treba hrane kako bi se oporavilo. Osim navedene dijete, temeljna terapija proljeva je oralna hidracijska otopina. Ona ima više uloga u liječenju proljeva. Prije svega učinkovito nadoknađuje gubitke tekućine, minerala, nadoknađuje nešto i ugljikohidrata i zapravo skraćuje trajanje proljeva. Ono što je vrlo bitno za reći, cijelo vrijeme dok dijete povraća ili ima proljev ili čak samo visoku vrućicu, potrebno je pratiti da li se javljaju znaci dehidracije. Roditelj to može vrlo jednostavno i pouzdano procijeniti sam. Treba pogledati usnu šupljinu. Ukoliko u ustima ima obilje vodene sline, slina se cijedi, tada djetetu zasigurno ne fali tekućine. Ako je sline malo, ako je ona vrlo gusta, ako je jezik bijel, znači obložen, tada znači da tekućine nedostaje i treba pojačati napajanje. Ukoliko se javlja veliki broj stolica, 10-ak obilnih stolica, ako je opće stanje djeteta loše, ako je popraćeno visokom vrućicom, pa uz to se još javljaju i tresavice, a pogotovo ako se javi krv u stolici, potrebno je neodložno javiti se na pregled liječnika.